Idemo dalje s pitanjima. Sada su na redu dva potpredsjednika. Prvi je na redu kolega Škoro. On će svoje pitanje postaviti ministrici poljoprivrede Mariji Vučković. Izvolite. Hvala vam lijepa, poštovani gospodine predsjedniče. Poštovana gospođo ministrice, volio bih vam skrenuti pozornost na jedno imenovanje koje se dogodilo u vašem resoru nedavno. Naime, gospođa Spomenka Đurić, dugogodišnja državna tajnica u Ministarstvu regionalnog razvoja i fondova Europske unije, prije nekoliko dana smijenjena je s mjesta državne tajnice i imenovana u Upravno vijeće Agencije za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju. Za one koji ne znaju, gospođa Đurić je nakon Vojno-tehničkog fakulteta JNA bila djelatnica OESS-a te Srpskog narodnog vijeća, a na dužnosti državne tajnice došla je temeljem trgovačke pogodbe SDSS-a i HDZ-a u kvoti SDSS-a, pretpostavljam. Smijenjena je nedavno kada je otkriveno da je tijekom obnašanja dužnosti državne tajnice uspjela potpisati preko 1700 različitih nezakonitih rješenja. Do sada je 12 nezadovoljnih prijavitelja kojima je gospođa Đurić, ponavljam, nezakonito potpisala rješenja, podiglo tužbe i ministarstvo je na sudu sve te sporove glatko izgubilo. Nije dakle isključeno da će i ostali oštećeni biti ti koji će podići optužbe i ministarstvo će naravno dalje gubiti, a država će gubiti javni novac. No, čini se da Vladu takva situacija uopće ne uzbuđuje, obzirom da su na zatvorenom dijelu sjednice prije nekoliko dana, kao što rekao, gospođu Spomenku Đurić imenovali novom članicom Upravnog vijeća spomenute državne agencije. Poštovana ministrice, pitanje koje vam upućujem je: jeste li znali za ove podatke vezane uz gospođu Đurić? Naime, ako jeste, zašto je gospođa za nagradu imenovana na novu dužnost, a ako niste, što ćete poduzeti sada nakon što ste saznali ove inkriminirajuće podatke? Hvala vam. Izvolite ministrice, odgovor. Poštovani gospodine zastupniče, zahvaljujem na pitanju. Suprotno vašem navodu, gospođa Spomenka Đurić je imenovana kao državna tajnica u Upravno vijeće Agencije za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju. Naime, članovi Upravnog vijeća se sukladno propisima biraju iz redova Ministarstva poljoprivrede, odnosno ministar je po funkciji, iz radničkog vijeća i iz Ministarstva financija i Ministarstva regionalnog razvoja, fondova Europske unije bira ih Vlada na prijedlog ministra poljoprivrede koji sakuplja prijedloge nadležnih drugih ministarstava. Dakle, u skladu s procedurom na moj prijedlog Vlada je imenovala državnu tajnicu u Ministarstvu regionalnog razvoja i fondova Europske unije gospođu Spomenku Đurić. Što se tiče sudskih sporova, ja ih u ovom trenutku ne mogu komentirati. Dakle, gospođa Spomenka Đurić prema njezinim očitovanjima imala je potrebna ovlaštenja za potpis, a sud je procijenio drukčije. Izvolite očitovanje. Hvala vam lijepo. Ja se ispričavam ako sam pogriješio kod procedure, međutim i dalje govorimo o istoj osobi i dalje se to imenovanje dogodilo, ali i dalje se dogodilo tih 1700 nezakonito potpisanih rješenja. Uostalom, država je izgubila te sporove i to je sve skupa evidentno. Dakle, mi govorimo ovdje o situaciji u kojoj je gospođa oštetila državni proračun, jesu isplaćene oštete temeljem izgubljenih sporova. Govorimo o činjenici da je naštećeno percepciji političara koji već imaju percepciju kakvu imaju ili kakvu imamo i pitanje je to na neki način i kaznene odgovornosti, jer ne možete se ne složiti da je tu bilo zloupotrebe položaja i ovlasti. Jedino ako ćete mi reći da se sve skupa događa zbog toga što je gospođa Đurić svojevremeno bila žena koja je, ne znam, osigurala pozivno predavanje gospodinu Plenkoviću na Političkoj akademiji SNV-a i temeljem toga joj je dopušteno da potpisuje nezakonitih rješenja koliko hoće. Naime, postavlja se pitanje koliko nezakonitih rješenja u Hrvatskoj državi smiješ potpisati i da bi dalje ostao u službi. Kolega Pupovac, molim vas.